Jučer je navršeno 25 godina od zločina u Kukurovićima u općini Priboj, kada su u minobacačkom napadu Vojske Jugoslavije ubijeni Uzeir Bulutović, Mušan Husović i Fatima Sarač, a selo spaljeno. Za ovaj zločin u Kukurovićima do danas niko nije odgovarao, a tijekom 1992. i 1993. godine iz svih sela općina Priboj i Pljevlja uz granicu sa Bosnom i Hercegovinom bošnjačko stanovništvo je iseljeno. Direktor Instituta za istraživanje genocida i zločina istakao da je važan dijalog i suživot radi boljeg sutra. I ono što je važno istaći da 25 godina poslije toga kada se čuju glasovi da treba se otvoriti nove stranice, da trebamo raditi i to je zaista potrebno u pravcu pomirenja naroda koji žive na prostoru bivše Jugoslavije, potrebno je istaći da naravno to podrazumijeva istinu o tim događajima. Mi moramo biti spremni da zajednički radimo na otvaranju novih stranica u odnosima posebno Bošnjaka i Srba, ali svakako to ne trebamo činiti time što ćemo stavljati pod tepih te važne, teške teme, teške događaje iz naše bliske historije. Bošnjaci će nastojati da se istina utvrdi, dodao je. Bošnjaci jesu za mir, Bošnjaci jesu za pomirenje, ali Bošnjaci jesu i za to da se utvrdi istina onome što se je dešavalo 90. godina u Sandžaku, kako bi prosto smogli snage da državu Srbiju dožive svojom domovinom u kojoj će se sigurno osjećati. Viši sud u Beogradu je u aprilu 2013. godine donio presudu kojom je utvrdio odgovornost države Srbije za ratni zločin u selu Kukurovići kod Priboja 18. februara 1993. godine. Apelacioni sud u Beogradu je krajem marta 2014. godine ukinuo ovu presudu i predmet vratio na ponovno suđenje. Predmet je ranije proslijeđen srbijanskom tužiteljstvu za ratne zločine.